Prva grupa sa 138 hadžija vratila se 17. augusta tekuće godine iz Medine na međunarodni aerodrom Sarajevo. Porodice i prijatelji dočekali su hadžije u velikom uzbuđenju, čestitajući im obavljanje 5. islamske dužnosti. Išao sam na hadž sa suprugom, sinom i kćerkom. To je nešto fascinantno što je jako teško opisati. Susret s Kabom, a naročito rastanak s Kabom, možda zvuči čudno, ali zaista kada sam se selamio s Kabom, morao sam plakati, kazao je Zejnil Krupalija, hadžija iz Sarajeva. Mugdin Halilović iz Kalesije je ove godine bio na hadžu sa svojom suprugom i poželio je svim vjernicima da dožive i budu u mogućnosti da ispune ovu dužnost. To je drugi svijet. Kada gledamo iz ugla vjernika, sve nas vuče Meka i Medina da ih doživimo. Prvi utisci o poslanikovoj džamiji, Kabi, sve to treba opisati na drugačiji način. Odvojiti se i suzu pustiti. Osjećaji se pomiješaju, prvo iz želje da sve doživite, zatim zbog broja vjernika koji se nalaze oko tebe, kazao je on. Ove godine na hadžu je bio i 18-godišnji Muhamed Mehmedović, koji je izrazio nadu da će uz Božju pomoć ponovo biti u mogućnosti da posjeti Kabu.